E sad, da se malo odmorimo uz ljepše teme, naredni prilog vodi nas do, kako bi to krajišnici rekli, najljepše rijeke na svijetu, Une. Ponosni su na nju i trebaju biti njenom ljepotom, oduševljeni su i svi koji je vide i osjete. A ovih dana očarala je mnoge. Završena je još jedna Una regata. 15 čamaca s učesnicima 40. Una regate iz Bihaća se jutros uputilo ka trećoj etapi koja će ih dovesti u Bosansku Krupu. Među učesnicima ovogodišnje regate je i veliki broj mlađe populacije koji su svoje prvo spuštanje niz slapove smaragdne ljepotice doživjeli zahvaljujući Unskoj regati. Ja sam priključio Ripč, to jest juče. Bilo je zabavno do Bihaća, jako smo se smijali, zabavljali. Bilo je super. Najbolje mi je bilo kad su se ozirali slapovi. To mi je jako bilo zabavno. Prelijepo je, svi bi trebalo probati makar jednom, jer vidjeti sve te slapovi, doživjeti taj divan osjećaj je predivno. Iako smo duže vremena nagovarali mamu da nas pusti, to bilo je super. Prvi put da učestvujem u raftingu. Znači, pošto sam iz Bihaća, redovno sam pratio manifestacije na regati, ali evo, dan je lijep, vrijeme je lijepo, vjerujem da nema zime, da učestvujem i u raftingu ovoj etapi od Bihaća do Krupe. Sudeći po onome juče, onoj slici juče, nadamo se da će i na ovoj etapi biti isti broj čamaca, odnosno da će raditi broj oko 40 čamaca. Oni još uvijek pristižu, tako da se nadamo da bi taj broj mogao da bude i veći. Ono što ja mogu da svoj dojem iskažem, mogu samo u riječima da sam presretan, da je regata predivna, da ono što je najvažnije da je protekla na način da niko neće ponijeti ništa ružno sa ove regate, već samo predivna sjećanja i uspomene i da smo kroz ovu 40. regatu stvorili temelje da ona ponovo dobije svoj puni sjaj. Kratku pauzu i ručak učesnici su danas imali na međuetapi Milostraha, zabavna večer i dodjela nagrada najboljim učesnicima te svečano zatvaranje 40. Una regate bit će upriličeno večeras s početkom u 20 sati u Bosansko-Krupskom kampu. Od jednog bosansko-hercegovačkog bisera idemo do drugog, baš kao što su krajišnici ponosni na Unu, Sarajlije vole svoj Trebević, nezamjenjivo mjesto odmora i rekreacije. U posljednje vrijeme čini se kao nikada prije na sve moguće načine pokušava mu se onako vratiti onaj stari prijeratni sjaj. Danas na ovom omiljenom izletištu Sarajlija traje zaista hvale vrijedna akcija. Akcija koja je ujedinila, spojila, udružila i jednu i drugu stranu Trebevića. A evo i kako, dakle slikom idemo izravno na Trebević, a tamo je naša Minela Jašar, evo vidimo sjajan pogled. Minela, Trebević je, evo nekako sam rekla i u uvodu, spajao pa onda opet razdvajao. Danas zaista opet istinski spaja. Tako je, Nikolina. Prirodnih ljepota našoj zemlji ne nedostaje. Trebević, mjesto na kojem se sada nalazimo, svakako je jedna od njih. Moglo bi se reći omiljeno mjesto okupljanja prije svega Sarajlija. Tako je barem bilo prije rata. Nadamo se da će tako biti u budućnosti. Prije svega zato što se ovih dana užurbano radi na tome da se ovoj planinskoj ljepotici vrati onaj nekadašnji sjaj. Naime, uskoro će u funkciji biti žičara koja će građane prevoziti od Vječince do Vidikovca, zatim otvoren je jedan novi dom u kojem građani mogu uživati, koji se zove Napredak. Mnogo toga se radi ovdje na Trebeviću. Građani uživaju, daju i svoju podršku kako bi se, kako smo rekli, svemu vratio stari sjaj. O tome ćemo nešto kasnije, no prije svega pogledajmo u prilogu kako naši građani uživaju u planinskim ljepotama Trebevića. Trebević polako poprima stari sjaj. Prilazi staze uređeni, sadržaj bogatiji. Ove nedjelje u suncu i ugodnom povjetarcu jednako su uživali građani oba entiteta. Samo rijetki su se odvažili pješačiti na ovim visokim temperaturama. Idemo s Grbavice, recimo pješke, pa sad zavisi, nekad idemo na vrh, nekad malo kraće. Danas nećemo, pošto je prevruće. Ušetamo po 2-3 km u laganici, pa odmaramo. Evo, uživamo, kao što vidite. Drugi su tražili više hlada. U novootvorenom domu Napredak zatekli smo veliki broj posjetilaca. Svi su uživali u mirnoj atmosferi, daleko od gradske gužve i zagađenog zraka. Ovdje je predivno, ovdje je zračna banja. Drago mi je što se opet vraćaju Raja iz Sarajeva ovdje. Zaista je lijepo i priroda je okolo, baš prirodno okruženje i nekako se čovjek opusti skroz
ugodno. Trebević je uvijek bio lijep, a ovdje gdje se nalazi ovaj dom je pravi ugođaj sa lijepim pogledom na grad. Uvijek ima strujanja zraka i vrlo je ugodno sjediti na ovoj terasi. Ovo je olimpijski grad koji ima sadržaja, ima prirodu i izgrađena infrastruktura. Imate gdje i djecu dovesti i prilično je sigurno. Vikendom Saralija se ponovo vraćaju na Trebević. Znači vikendom smo puni kad je lijepo vrijeme. Tokom dana je malo slabija posjeta, ali već se polako sve obnavlja ide. Željno se iščekuje pokretanje žičare koja će voziti od Vijećnice do Vidikovca. Građani smatraju da je to ono što nedostaje da bi boravak na ovoj planini bio potpun. Mi jednostavno jedino čekamo tu je žičaru da krene. To je suštini ono što je Sarajevo radovalo i njihovo stanovništvo i tako dalje. Građani su se požalili na velike količine smeća. Nikoga ne odvozi jer se vlasti ne mogu dogovoriti na čijem je teritoriju. Iako se BH političari ne mogu dogovoriti ni o odvozu otpada, građane to ipak ne sprječava da se druže i zajedno uživaju u ljepotama naše zemlje. Dakle, kako smo čuli, vlasti ne daju baš veliku podršku kako bi se sačuvale prirodne ljepote ove planine, nego na svu sreću daju naši građani, pružaju punu podršku i rade na tome. Večeras ćemo u Dnevniku pozdraviti Enu Nalić, koordinatoricu projekta Let's Do It, očistimo Bosnu i Hercegovinu za jedan dan. Dobro večer, Ena. Dobro večer vama i vašim gledateljima TV1. Evo Ena, već su organizirane akcije čišćenja na Trebeviću. Zašto baš Trebević i koliko se ljudi odazvalo? Pa ovako, prije svega Trebević je jedno lijepo prirodno okruženje, što je nama vrlo bitno. A onda se treba sačuvati ta ljepota te prirode u našoj državi, svakako je Trebević jedan od njih. A zatim je razlog to što se Trebević treba proglasiti zaštićenim pejzažom nekad otprilike u septembru. Na ovu akciju, našu prvu zapravo pilot akciju u sklopu našeg projekta, odazvalo se negdje oko 150 ljudi, uključujući ne samo dakle volontere, građane grada Sarajeva i šire, nego i pojedine zapravo radnike javnog sektora i svakako naše velike prijatelje ovog projekta UN volontere. Koliko je projekat bio uspješan? Pa svakako je bio uspješan, iako smo imali jako kratak vremenski rok da organiziramo ovako nešto. Odazvalo se za nas jedan solidan broj volontera, odnosno građana, koji su zapravo prepoznali prije svega vrijednost ovog mjesta i cijenu našeg projekta. Evo, odazvao se veliki broj građana. Koliko se toga očistilo? Pa ovako, znači, mi smo postavili kontejnere u sklopu zajedno sa radom, jel? Dan prije i kontejneri su bili izvrhom puni. Mada mogu reći da ipak nije sav otpad očišćen jer do sada kontejneri nisu postojali i građani koji su dolazili ovdje nisu imali gdje odložiti svoje smeće. Evo, ono što treba najaviti je i 9. septembar kada će biti organiziran dan globalnog čišćenja cijele Bosne i Hercegovine. Koji je cilj tog projekta i koliki odziv očekujete? Pa ovako, dakle, 9. septembar je zapravo naš glavni cilj projekta Let's Do It, očistimo zemlju za jedan dan. I mi smo jako ambiciozni što se tiče dakle tog dana i ciljeva generalno ovog projekta. Očekujemo da se odazivaju negdje oko 100.000 volontera i da ćemo očistiti oko 20.000 tona smeća. To je vrlo ambiciozno, ali ostvarivo. Što smo dokazali našu pilot akcijom? Svakako. Ena, hvala ti na gostovanju. Mi se svakako nadamo da ćete uspjeti u vašim ambicioznim projektima. Hvala vama na gostovanju. Evo i vrijedi još za kraj napomenuti jednu stvar, a to je da smo danas, odnosno večeras, o ovoj temi htjeli razgovarati i sa lokalnim vlastima, no nažalost niko nije od njih našao za shodno da odgovori našem pozivu. Nikolina, toliko sa Trebevića. Milena, hvala lijepo. Što se tiče ove akcije najavljene za jesen, dakle sve se može kad se hoće, a očito ima onih koji hoće. Dakle, Milena, hvala tebi još jednom, hvala volonterima i aktivistima akcije Let's Do It na ovoj sjajnoj ideji.